U večerašnjoj Bujici pogledajte do sada neobjavljene detalje o sumnjivim poslovima predsjednika Hrvatske gospodarske komore Nadana Vidoševića. Kako je kupljena briselska vila HGK, otkriva nam Boris Solomun, Vidoševićev oponent i predsjednik poduzetničke inicijative. Ja sam između ostalog postavio pitanje da li je za tu kuću u predstavništvu Hrvatske gospodarske komore u Briselu raspisan nekakav natječaj, po kojem kriteriju je kupljena ta kuća i za koje novce. Da li je angažirana agencija ili je to bilo direktno pogodovanje, posredovanje ili na koji način. Oni su se u tom odgovoru ogradili i napisali su da je to zaštićen tajni podatak i da nije dostupan javnosti. Znam samo da je, eto, gospodin Kokot posredovao, što mi je sam rekao, ali evo, to je jedino što znam. I budem li dobio nekakav poziv, jasno da ću se odazvati. To nije uopće u pitanju. Ali ja se čudim, ako mi dozvolite, ja se čudim i gospodinu Bajiću, odnosno Državnom odvjetništvu, da to do danas niko nije spomenuo. Mreža TV vam predstavlja Bujicu Velimira Bujanca, provokativniju i uzbudljiviju nego ikada do sada.